Živio. Živio, Stule, Bog dao zdravlje, sreće i veselje. A onaj borac koji radi. Živio. Ima 126 maraka godišnje. Živio, Donobaša, samo nazvaš. Gdje smo rekli? To treba ispraviti. Ne, to drugi je period za ispraviti, ali će se ispraviti. Ne, samo se mora rastaviti, oformiti budžet. Ja neću niko da ukida njima pravo, nego poseban fond, pa da penzioner ima. Poseban fond. Boško, zovete. Uvijek bilo je. Čekaj, ima sad radio. I šta Boško, ko ne ispadne, dobro? Ne moramo sada biti neozbiljni, smijete se tu.